Dobar dan, drage učenice, dobar dan, dragi učenici. Mi ćemo danas nastaviti priču o srednjovjekovnoj trgovini, srednjovjekovnom trgovcu i govorit ćemo o tome kako je jedan srednjovjekovni trgovac izgledao, koje su njegove odlike, način na koji je živio, probleme koje su ga susretali. Što ćete vi moći nakon ove video lekcije? Moći ćete identificirati glavne odlike srednjovjekovnog trgovca, procijeniti opasnosti za njega, te samostalno opisati život srednjovjekovnog trgovca. No najprije, prisjetimo se što smo radili u prethodnoj video lekciji. Što je društveni položaj značio trgovcu? Je li to značilo da je mogao doći na neku večeru kod uglednog plemića ili je mogao posjetiti kralja na večeri, odnosno kralj ga je mogao ugostiti? Kome je sve on to prodavao svoje proizvode? Što je on sve to prodavao? Ako se sjetite, prošli put smo radili dvije minijature srednjovjekovne tržnice i srednjovjekovnog sajma, te ste vi s njih izdvajali proizvode koje su se tu mogli kupovati, odnosno prodavati. Prisjetite se koje ste proizvode izdvojili. Također, je li većina srednjovjekovnog društva imala dovoljno novca za kupnju skupocjenih proizvoda? Što mislite? Ako nisu imali dovoljno novca, što ćete vi onda prodavati? Hoćete li prodavati isključivo jeftine proizvode i na taj način si povećati svoju dobit? Ili ćete prodavati isključivo skupocjene proizvode, da ih nećete previše prodati, ali prilikom prodaje jednog zaradit ćete dovoljno da imate za sebe. Promislite malo što biste vi napravili da ste sada srednjovjekovni trgovac. Što biste sve mogli prodavati i gdje biste mogli recimo skriti svoj novac, odnosno kako biste mogli zaštititi svoj dobit. Ako se sjećate, mi smo zadnji put pričali o tome kako se u vrijeme srednjeg vijeka osnivaju prve banke, kako ste u banku mogli doći posuditi novac, kako ste mogli spremiti svoj novac, i jedno i drugo je bilo vrlo visoke kamate. Ukoliko ste išli u neke druge gradove, pošto su gradovi kovali različite vrste novca, od grada do grada se on razlikovao, mogli ste uzeti papir koji se zove mjenica i na taj način ući u taj drugi grad. Ta mjenica bi vam bila valuta s kojom biste vi plaćali. Gdje biste vi taj novac spremili? Također, bili smo pričali o tome kako neki proizvodi dolaze iz Dalekog istoka, pokazali smo i kartu gdje se to nalazi Daleki istok. No, najprije idemo se mi sjetiti gdje se trgovac nalazi u onoj piramidi društvenih slojeva koju smo mi do sad radili. Rekli smo da je trgovac pri vrhu, odmah iza plemstva i svećenstva, da većina trgovaca je bila veoma bogata, a ispod njih se nalazi velika masa ljudi gradskog puka, kmetova, seljaka i gradske sirotinje. E sad, moje pitanje za vas je: koliko je trgovac dobro ovo mogao iskoristiti? Kako je mogla izgledati njegova trgovina sukladno njegovom društvenom položaju? Što mislite? Ima li to ikakve veze s onim kako danas izgledaju trgovine? Jesu li sve trgovine iste i možemo li mi danas u biti iz trgovine procijeniti kakav je društveni položaj trgovca? Žive li danas trgovci dobro? Zarađuju li trgovci svi jednako i svi dovoljno dobro? Je li poželjno biti trgovac u društvu? Malo ćemo promisliti o tome. Također, zamolit ću vas sada da otvorite vaše bilježnice i da promislite o tome kako izgleda, odnosno kako vi zamišljate jednog srednjovjekovnog trgovca. Zamišljate li ga na način kao što je ovdje prikazan ili nekako drugčije? Kako on po vama treba izgledati, kako se treba odjevati, imali brkove, bradu možda, kako mu je kosa podrezana, gdje živi? A zadatak vam je da mi navedete tri odlike koje srednjovjekovni trgovac mora imati. Po čemu je on to značajan? Što ste vi to naveli da bi on trebao izgledati, da bi on trebao imati? Dobro promislite o tome kakav bi trebao biti. Jeste uspjeli navesti? Ukoliko jeste, sad ćemo se malo pozabaviti jednim izvorom koja se zove Knjiga o vještini trgovanja Benedikta Kotruljevića, koja je nastala pri kraju srednjeg vijeka, a isti autor daje preporuke
srednjovjekovnom trgovcu. Idemo vidjeti kakve mu preporuke nudi. Kaže, trgovac ne samo da mora biti vrlo vješt pisar, aritmetičar, knjigovođa, nego mora biti i pismen u latinskom jeziku, prvenstveno i u najmanju ruku dobar govornik. Trgovac mora vladati dijalektom kako bi znao pregovarati s poslovnim partnerima, jer govorništvo čini čovjeka riječitim i razumljivim. Također autor preporuča trgovcu bavljenje filozofijom i logikom da se ne bi dao prevariti. Nalaže trgovcu proučavanje kozmografije i astrologije. Kaže, kozmografija će ga naučiti sve o putovanjima koja mora podnositi da bi mu poslovi uspjeli, a astrologija kako bi znao predvidjeti godišnji urod žita, ulja i drugih namirnica kao i bolesti, ratove i sl. Napominje, pazi da ne vjeruješ gospodi, svećenicima, redovnicima, učenicima, učenjacima ili vojnicima, jer oni nipošto ne znaju baratati novcem, pa tako ni platiti drugima. Uživaju čisto i jednostavnoj i uljudnoj odjeći, jer doista dvije vanjske stvari pokazuju nutrinu duše, odjeća i građa. E sad mene zanima, one odlike koje ste vi izdvojili, jesu one poklapaju s ovim odlikama koje možete pronaći u izvoru? Jeste li vi naveli možda da se trgovac mora baviti kozmografijom, procjenjivati godišnji urod žita, znati sve o putovanjima, biti riječit, da mora biti u čistoj urednoj odjeći i pravilne građe? Što ste vi napisali, a da se poklapa ili ne poklapa s izvorom koji je ovdje naveden? Jel možete izdvojiti neke zajedničke stvari ili vam se ono što ste vi zapisali, ono što se nalazi u ovom izvoru, vidno razlikuje? Također, promotit ćemo jedan portret trgovca s kraja srednjeg vijeka i početka ranog novog vijeka. Idemo vidjeti jel se sad on poklapa s ovim izvorom. Kako je odjeven taj trgovac? Što on ima na sebi? Što se nalazi u pozadini slike? Što trgovac drži u rukama? Što mu vidite na rukama? Što se nalazi s jedne i s druge strane? Kakav je taj trgovac, gdje mu je usmjeren pogled? Idemo sad usporediti što se s čime dobro poklapa. Ili možete li stvoriti jednu sliku općenitu o trgovcu, kakav je on bio i što je on sve morao raditi? Ipak, moram vam napomenuti, nisu svi trgovci u biti bili duševni, pa nisu sva čak ni bili toliko promišljali o tome je li njihovim kupcima dobro. Kako to znamo? Imamo sad jedan drugi izvor koji kaže, mesarima je bilo zabranjeno prodavati meso u svjetlo svijeće. To je bilo zato da kupac vidi što kupuje. Jedan je tip uhvaćen kad je pokušao prodati meso od mrtve krmače koju je našao u jarku. Svezala su ga u stup i ono pokvareno meso spaljivali pod njegovim nosom. To je bila uobičajena kazna za tu vrstu prijevare. Drugi kaže, seljanke su donosile već zamiješano tijesto koje je pri preuzimanju trebalo bagnuti. Iza malih vratašca u ormariću nalazio se dječarac koji bi malo čupno dok domaćica razgovara s pokvarenim pomoćnikom. Po jedna šaka tijesta od svake žene koja donosi i pokvareni pekar imaju materijal za krušiće koje je poslije prodavao. Ako su ga otkrili, kažnjeni na stupu, a nema zapisa da se dječačiću išta dogodilo. Idemo onda vidjeti. Ukupno gledajući, kakav je trgovac bio? Vaš je zadatak sad jednostavan. Opet ćete otvoriti vašu bilježnicu i sad ćete mi pokušati u tri rečenice napisati kako izgleda jedan srednjovjekovni trgovac. U te tri rečenice morate mi navesti kako se morao ponašati, kakav je bio u svakodnevnom životu, a možete navesti i kakvog je izgleda trebao biti. Dakle, tri rečenice s kojim ćete ukratko opisati kakav je bio jedan srednjovjekovni trgovac. Jeste uspjeli? Ako jeste, promislit ćemo sad kakav je danas trgovac. Je li današnji trgovac sličan tom srednjovjekovnom trgovcu ili se on vidno od njega razlikuje? Što po izgledu, što po načinu odjevanja, što po ponašanju, pa možda i po proizvodima koje prodaje. Koliko se danas trgovina razlikuje
od srednjovjekovne trgovine i koliko se recimo čak i kupci razlikuju, današnji kupci naravno, od onih srednjovjekovnih kupaca. Malo ćemo o tome promisliti, a vi ćete sada na osnovu toga dobiti domaću zadaću. Malo ćete mi usporediti trgovinu u srednjem vijeku u odnosu na trgovinu danas i o tome ćete napisati kratko izvješće, kratak sastav. Proučite na internet izvorima kakva je to bila srednjovjekovna trgovina, proučite kakva je danas trgovina i pokušajte naći neku zajedničku poveznicu između njih. Osim toga, ja bih htjela malo popričati s vama i o tome koje opasnosti mogao u svakodnevnom životu doživjeti jedan srednjovjekovni trgovac. Ajmo se samo prisjetiti gdje on živi. Većina trgovaca, rekli smo, živjela je u gradu. Gradovi su prenapučeni, vrlo, vrlo bučni. Pa mogla bih reći i prljavi, pošto kanalizacija u to vrijeme nije bila česta pojava. Također, bolesti su se lako širile. Često je trgovac morao negdje putovati, možda mu se nešto na putu moglo dogoditi. Vaš je zadatak, navest ćete mi u vaše bilježnice tri opasnosti za koje smatrate da su svakodnevno sustizale srednjovjekovnog trgovca. Koje bi to tri opasnosti bile? Slobodno zaustavite video lekciju u ovom dijelu, promislite što ćete napisati i onda ćemo nastaviti dalje s jednim izvorom. Ukoliko ste zapisali, idemo dalje na izvor koji govori o tome što je on sve susreo tijekom svoje trgovačke rute i tijekom svojih putovanja. Izvor kaže: srednjovjekovni europski trgovac prvenstveno je bio putujući trgovac kojeg ometaju loše stanje cesta, manjkavosti prijevoznih sredstava, nesigurnost putovanja, a možda iznad svega porezi, pristojbe i carine svih vrsta koje su nametali bezbrojni vlastelini, gradovi i zajednice za prelazak preko mostova ili pličaka ili jednostavno za prolazak kroz njihove zemlje. Jedini značajni napredak kopnene trgovine u 12. i 13. stoljeću bila je izgradnja brojnih mostova preko rijeka. Dobro, iz ovog izvora izdvojit ćete mi još dodatno tri opasnosti koje možete pronaći. Poklapaju li se ove opasnosti s onim što ste već prije bili naveli? Ili to zajedno čini opasnosti koje su njega mogle sustizati? Malo promislimo sada na kraju ove video lekcije, biste li vi bili srednjovjekovni trgovac? Ili bi vas možda bio strah biti trgovac? I onda ćete mi u vaše bilježnice odgovoriti na ova četiri pitanja. Da sam srednjovjekovni trgovac, prodavao bih isključivo i objasnite što biste prodavali. Bio bih omiljen jer mogao bih doći na svečanu večeru kod plemića jer i bio bih svakodnevno na oprezu jer pa ćemo vidjeti gdje biste vi išli, što biste vi radili, što biste radili na svečanoj večeri, što biste prodavali. A ja vam se zahvaljujem na slušanju. Nadam se da vam je bilo zanimljivo, da sam neka od vas ponukala na istraživanje srednjovjekovne trgovine i kako je to živio jedan srednjovjekovni trgovac. Želim vam ugodan ostatak dana, a mi se čujemo nekom drugom prilikom. Hvala i doviđenja.